grijeha, mita, korupcije, kriminala, nekompetencije u svim ljudskim djelatnostima, pa čak i u sferi visokog obrazovanja. Hrvatska je zemlja nedovoljno znanja, ali zemlja slabog razumijevanja prirode, života i društva. Znanje nije potrebno samo za stvaranje proizvoda i usluga, nego i za uočavanje obmana izvora pogibeljnih ideja, te za otkrivanje klopki koje može upasti cijeli narod. Pretežni dio naše politike je gospodarski nepismen. Bez ikakvog dubljeg i sustavnog znanja o pravim ljudima, upravljanje u vođenju poduzeća, međunarodnim financijama, kapitalu i restrukturiranju poduzeća javne uprave. Dokaz tomu stavu je pogrešan izbor kadrova vladama Republike Hrvatske. Neznanje o reformama i restrukturiranju, nedovoljno korištenje EU fondova, iseljavanje mladih, demografsko stanje nacije itd. Naše vlade su otporne na sva upozorenja koja dolaze od predsjednice Republike Hrvatske, HUP-a, MMF-a, Svjetske banke, Europske komisije i novinara, kao i na nedavno izvješće Europske komisije prema kojem se naša zemlja sporo mijenja, to je stagnira već skoro 20 godina. Naša životna propadanja su tamo gdje im dopustimo da budu. Ne smijemo dopustiti da nam se život temelji na lažima i samoobmanama. Zato se moramo boriti za proširimo granice dobrote. Ne možemo si dopustiti da padamo još malo vremena iscrpljujuće alternative koje ne vode nikamo. Vrijeme je da se učini prava stvar. Prava stvar je da vratimo Hrvatsku na posao oblikovanja budućnosti. Na vidjelo treba iznijeti stanje Hrvatske, a tadašnje propadanje treba omogućiti uvid u puka. Zlo naroda unose umišljeni i lakomisleni ljudi. Zato ih treba rasvijetliti, a ne kažnjavati. Hrvatskoj treba istina, a ne pravda. Umjesto da agresivno provodimo reforme javne uprave i restrukturiranja državnih poduzeća i stvaramo uvjete za veće korištenje EU fondova za investiranje, političari koče promjene. Trebamo pametnu državnu upravu za uspješnu ekonomiju. Što god govorili i pisali hrvatski političari, ljudi koji srećete na ulici smatraju da Hrvatska nije u krizi, nego u propadanju. Nije ugodno živjeti u zemlji u kojoj su naša budućnost i naša sudbina u rukama ljudi koji nisu moralni. Uhićenja, istrage, zatvor čelnih ljudi pogubni su za ljudsko zdravlje. Pisao sam mnogim našim vladama RH o rješenju problema bez ikakvog uspjeha. Čak sam i kao formalni član odbora za gospodarstvo na nacionalnoj razini pokušao ukazati na propuste i greške koje vlada RH čine, ali odgovora nije bilo. Iz moralnih razloga tako nezadovoljstvo odlučio sam napisati i u zašto Hrvatska propada, a može se razvijati i rasti. U kojoj sam za podlogu uzeo loš rad jedne vlade RH, u kojoj sam uključio određene teme koje su zanimljive i aktualne, i gdje sam ponudio rješenja kao što su. Prvo, pravi ljudi. Najveće bogatstvo u poduzećima su pravi ljudi. Pravi ljudi su s karakterom, radnim navikama, inteligentni su, posvećeni poslovima i patentan sustav vrijednosti. To ne znači da znanje nije bitno. Direktorske naknade i kvaliteta upravljanja i vođenja poduzeća nisu povezane. Cilj sustava naknade ne bi trebao biti odgovarajuće ponašanje pogrešnih ljudi, nego prvenstveno dobivanje i zadržavanje pravih ljudi. Ljudi koji izrađuju uspješna poduzeća razumiju da najveća kočnica rasta za uspješna poduzeća nije tržište, nije tehnologija, nije konkurencija, ni proizvod. Važnije od svega toga je osobnost kompanije da zaposli i zadrži prave ljude. Hrvatskoj treba strategija upravljanja, vođenja, restrukturiranja i privatizacije državnih poduzeća i nekretnina. Trebamo napisati i donijeti navedeni dokument. Dalje. Trebamo kvalitetnu instituciju za upravljanje, vođenje, restrukturiranje i privatizaciju državnih poduzeća i nekretnina. Nema institucije u državi koja ocjenjuje programe restrukturiranja poduzeća, kamoli da prati provedbu programa restrukturiranja poduzeća. Vi ste svjedoci do sada da je zloupotreba u Hrvatskoj već 20 godina da AZTN prati i ocjenjuje programe restrukturiranja, što ljudi nismo uopće kvalificirani za to. Zakon o reformama javne uprave i restrukturiranja poduzeća, nemamo taj zakon i zato se radi svaštarenje u pisanju programa reformi ili restrukturiranja. Donosimo nacionalni program reformi 16. 17. 18. koji je pogrešan. Upravljanje i vođenje poduzeća. Bez pravih ljudi nema kvalitetnog upravljanja i vođenja državnih poduzeća. Upravljanje i vođenje restrukturiranja državnih poduzeća.
Tu sam opisao greške bivšeg povjerenika za Agrokor u restrukturiranju Agrokora s prijedlogom rješenja. Smisao rješenja problema Agrokora odnosi se na prethodno restrukturiranje trgovačnih društva u sustavu Agrokora. U okviru restrukturiranja Agrokora trebalo je posebnu pozornost posvetiti reinženjeringu poslovnih procesa po metodi in-house training. Sporosti i nesustavan rad je prisutan u Agrokoru pod vodstvom bivšeg povjerenika za Agrokor. Upravljanje i restrukturiranje državnih poduzeća na razini državne institucije. Tu sam opisao sadržaj prijedloga programa restrukturiranja poduzeća. Vođenje restrukturiranja državnih poduzeća u poduzeću, opisao sam kako u poduzeću voditi restrukturiranje poduzeća. Upravljanje i vođenje privatizacije državnih poduzeća. Tu sam opisao svoje 20-godišnje iskustvo u radu na upravljanju i vođenju privatizacije državnih poduzeća. Sada ću iznijeti nekoliko zabluda koje se događaju vladama Republike Hrvatske i političarima Republike Hrvatske na štetu Hrvatske države i hrvatskih građana. Prva zabluda. Ne postoji veza između produktivnosti proizvodnje i privatizacije. Druga zabluda. Loše upravljanje i vođenje poduzeća ne može se izbjeći privatizacijom. Treća zabluda. Kriminal se ne pripisuje privatizaciji. Ali, nažalost, to se u Hrvatskoj često čini, nego lošem upravljanju i vođenju poduzeća. Četvrta zabluda. Privatizacija bivših javnih poduzeća prije restrukturiranja nije rješenje problema. Slučaj imate brodogradnju danas. Peta zabluda. U Ustavu Republike Hrvatske piše o kriminalu pretvorbi privatizaciji nepotrebno. Zašto? Zato što je kriminal sadržan u načinu upravljanja i vođenja poduzeća, a ne u privatizaciji poduzeća. U upravljanju i vođenju privatizacije na razini Vlade Republike Hrvatske ovdje sam opisao veliku zloupotrebu prve privatizacije INE, a nitko ne odgovara. Upravljanje i vođenje privatizacije na razini CERP-a, tu sam isto opisao kako se vodilo i organizirala privatizacija na razini državne jedne institucije. Isto tako vođenje privatizacije na razini CERP-a. Posle ovoga sam obradio teme koje su aktualne i značajne u Republici Hrvatskoj, a to je brodogradnja. To je primjer kako su novci poreznih obveznika bacaju, a da nitko ne odgovara. Brodogradnju je trebalo restrukturirati prije privatizacije. Mi smo prvo privatizirali, pa onda predali kupcima da restrukturiraju, što je loše vrlo. Dozvolili smo kupcima brodogradilišta da restrukturiraju brodogradilišta uz nadzor poduzeća koju financiraju brodogradilišta u ime države. Vi danas imate odluku vlade gdje je Jadranbrod ovlastilo da kontrolira provedbu programa restrukturiranja brodogradnje. Jadranbrod financira i sva brodogradilišta. Predstečajne nagodbe. To je primjer velike zloupotrebe proračuna Republike Hrvatske. Bez procesa koji tamo piše, ali je zloupotrebljen, bez procesa restrukturiranja ne može se provesti nijedna nagodba. A to nije napravljeno uopće i zato se otpisalo 10 milijardi otišlo u koš. Firma IMZ, Imunološki zavod Hrvatske, u kojoj sam bio dosta uključen, da spasimo tu firmu i tako dalje, velika zloupotreba odnosa prema značajnom poduzeću svjetskog značaja. Mnogi od vas ne znaju. Preko 20 milijardi sojevi virusa vrijede koji je pokojni akademik Kikić otkrio i koji niko 20 godina nije čuvao da mi nismo digli protest da se ipak nekom odlukom vlade to zaštiti. On se zaštiti odlukom vlade, ali sa brojem sojevi virusa iz 1991. godine nisu se usudili napraviti inventuru. Zakon o radu. Zakon o radu treba temeljito, cjelovito i sustavno restrukturirati. Nikada ni jedan zakon za sebe ne može donijeti rješenje socijalnih problema. Rješenje se nalazi u interakciji između glavnih nacionalnih institucija tržišta rada kao što su Zakon o radu, Zakon o zapošljavanju, Zakon o mirovinskom osiguranju, Porezni zakon, sudovi i inspekcije. Znači, sustavni pristup je kamen temeljac tom procesu. Jednim zakonom se nijedan socijalni slučaj ne može riješiti. Zdravstvo. Previše se prezentira neznanje i eksperimentiranje u rješavanju problema zdravstva. Zdravstvo treba restrukturirati po međunarodnim standardima i to je rješenje svih problema u zdravstvu.
Kratki osvrt na dosadašnje nacionalne programe reformi koje su izradili od Oreškovića do Plenkovića. Pišem i donosim odluku više puta nacionalnih programa reformi, a nemamo zakon o reformama javne uprave ili strukturiranih poduzeća. Pogrešno napisan nacionalni program reformi još se loše provodi. Moj stav je da izbjegavanje Hrvatske iz gospodarskog i demografskog propadanja u dolasku pravih ljudi s karakterom i znanjem u buduće vlade Republike Hrvatske. Na kraju posebno zahvaljujem recenzentima moje knjige gospodinu Zdravku Mršiću, akademiku Vladimiru Pavlu, sveučilišnom profesorici Marijani Ivanov i pokojnom sveučilišnom profesoru Mati Babiću. Zahvaljujem samostalnoj umjetnici, kavalistici, magistrici Kristini Bilopavlović-Tresar na ogromnom kulturnom programu. Zahvaljujem voditeljici današnjeg programa prezentacije moje knjige magistrici Jasni Matekova-Draganović. Zahvaljujem moje zetu Ivici i čerki Maji Turčić, koji su mi toliko pomogli u pripremi izdavanja ove knjige, da bez njihove pomoći ova knjiga ne bi izašla, kao i supruzi Neventi i čeri Sanji na stalnoj podršci. Zahvaljujem vlasniku, upravi osoblja hotela Palas na ljubaznom prijemu i pomoći za prezentaciju moje knjige, zašto Hrvatska propada može se razvijati i rasti. Zahvaljujem na pozornosti. Sustava vrijednosti u Hrvatskoj. I to je dovelo, nažalost, da se Republika Hrvatska nalazi na začelju zemalja u Europskoj zajednici, Europskoj zemlji. To su stvari koje nas bole, koje nas smetaju i zato ja smatram da će knjiga itekako naći svoju publiku i čitatelje i u redovima stručnjaka raznih profila koji su zainteresirani. Međutim, moram napomenuti i kod običnih čitatelja, kod nas običnih koji nismo baš potpuno uključeni u sve ovo, nego to slušamo sa strane, kroz medije i kroz napise. Zašto? Pa ako ništa drugo, moći ćemo uvijek posegnuti za nekim podacima i prisjetiti se ko je šta je rekao, šta je ko obećao, kakve su bile nakane u proteklim vremenima. Dakle, čestitke još jedanput dragome autoru. Hvala vama da ste došli. Knjigu danas možete kupiti po prigodnoj cijeni ako ste zainteresirani i sve vas srdačno pozivamo na nastavak druženja u Veliki susjeda sa ovom.